Uskoro prvim zvižlukom suca počet će utakmice između Tore i Bihaća. Bihać je u bijelom dresovima, Tora je u zelenkasto-žutim fluorescentom i utakmica počinje. Bihaćani su krenuli. Dobra lopta prema ljevoj strani. Ramić je za trenutak izgubio loptu, ali i brzo su oduzeli igrači. Ovo je bio Zjačić, koji je krenuo u solo prodor, ali izgubio loptu. Tore je to dobro izbila. Ovako na oko, igrači Bihaća nam djeluju fizički jači, vidjet ćemo da li će imati prednost zbog toga. Vratar Mahić, dugo iskucavanje. Sigurno ćemo se to nagledati tijekom ove utakmice, ima dosta jak udarac. Golman Pudić, vratar Tore. Ovdje prvom do sebe. Bihaćani to odmah presješu na centru. Jedna duga lopta i gol, nevjerojatno. Već u prvoj minuti strijelac Tomislav Manojlov. Tora je povela sa 1-0. Ono što se kaže u nogometu gotovo iz ničega. Tomislav Manojlov odlično se snašao i 1-0 za Toru. Tora odmah je izborila aut, kreće u nog napad. Lijepo primanje na prsiju. Ovdje je pogrešno dodana lopta. Bihać kreće u napad, jedan jako dobar dribling. Lopta ubačena, dosta okolni to. Zjačić pokazuje da je dobar dribler i čini mi se da ima dobar zadnji pas. Vidjet ćemo tijekom utakmice da li sam bio u pravu. Visoka podignuta noga i bit će to indirektan udarac za Bihać. Krenić sa sprema da ubaci vjerojatno duboko u 16-terac. Tako je, lopta leti. I ne samo da leti, nego i uletjela u mrežu. Uletjela. Ne, sudac ipak pokazuje, s obzirom da je to bila indirektna, čini da se da ju niko nije taknuo, zato je i gol poništen. Inače bio je to Krnić, bio bi to dosta atraktivan gol. Tako, evo sudac daje objašnjenje treneru Bihaća. Kačalović u Ahmetu, da niko nije dodirnuo loptu, a bio je indirektan udarac. Bihać kreše u novi napad. Kadrić je izborio. Čini nam se korner, jedit će to korner. Korner za Kadrića. Niska po podu. Na prvi klin to većinom ne uspjeva i uvijek samo stoji neki bočni koji izbija loptu. Tora lijepo kombinira. 1-2-3, dobra dupla pasa. Ali nažalost njihov ovaj posljednji nije bio dobar, pa se izgubili loptu. I pri tom učinili faul na centru. Biće to vjerojatno vrlo opasno. Ubacivanje Krnića, koji to već učinio malo prije ono kad je lopta ušla u gol. Ponovo direktan udarac prema vrataru sa centra. Golman Pudić odbio loptu. Lopta u autu za Bihać. Pogodi gol samo. Novi pokušaj, ali lopta lagano polazi po kraju do restative u gol aut. Pudić će ubaciti loptu u igru.
oba do svoje prvog najbližeg graniča. Jedna duga lopta nasumično izbačena, ponovno u gol out. Lopta za Toru, koja vodi 1-0, lijepim zgoditom Tomislava Manelova. Bihaćani kombiniraju na centru. Pali pri tom i gume loptu i čine faul. Tora pokušava to brzo izvest. Igra zbog 11, Tomica Ferenčak diže ruku da je sam na suprotnoj strani i je. Ali biće to teško, dosta teško dobaciti do njega. A u međuvremenu i pokriven, ušao sam terac, pokrivanje, duga lopta, ušao i baš na njega, bilo je to dobro. Bio je to dobačaj, ubačaj, za malo mu je lopta prošla, između Bihaćani griješe, Tora dolazi do lopte, pa opet gubi. Puno duela na sredini terena, gdje lopta čas prolazi na jednu i na drugu stranu. Tora sad je krenula preko lijeve strane. I konačno izbačena na centru, gdje je sam igrač Tore koji dodaje do svojem napadaču. Aut koji je ubacuje. Marcel Laga. Vrata Bihaća Mahić vrlo brzo izbacuje prema svojem napadaču. Behremu koji ipak je za trenutak zakasnio, ali imalo je sve to skupa smisla. Lopta ide po gol crti. Odlično je to Manojlov istrčio, ispratio i izborio korner. Korner za Toru. Florijan Raković, kapetan, ubacio loptu koja je preletila sve. Otišla skroz na drugu stranu. Lijepo ubačena lopta na Ferenčaka. Koji iz voleja, dosta atraktivno, ali puca malo iznad prečke. Duga napucana lopta obrambenog igrača Bihaća, skroz do vratara. Budića koji ubacio u igru, ali Tora ju vrlo brzo gubi. Bihać kreće u napad. Bio to Smajić. Za kratko. Roko! Druga! Jure! Kombiniranje. Manojlo uspio predijeliti gače, vrlo opasno ubačena lopta. I dva puta udarac. Jako dobar udarac. Florijana Rakovića. Prvi put mu je vratar Mahić odlično obranio, ali bilo je tu i malo sreće za Toru, odnosno nesreće za igrača Bihaća. Lopta je ponovo došla do Florijana Rakovića i iz druge realizirao je ovu šansu. 2-0 za Toru. Kapetan Raković odlično igra, kreće u napad, lijepa lopta bačena na desnu stranu. Pokušaj driblinga i ubacivanja, ponovna šansa za Toru i gol. Jukić Petar, sam se našao na 2-3 metra, je dosta snalažljivo u maniru rasnog strelca u suprotni dio nezaštićene mreže vratara Mahića. Tri nula za Toru. Ovako, kad pogledamo situaciju na terenu, igrači Bihaća uopće loše ne igraju.
Kad imaju loptu pokazuju dosta kvalitete, ali znaju katastrofalno pogrešiti u dodavanju što igrači to rekažnjavaju. Imaju izvanrednu realizaciju. Evo, doživjeli smo i prvi žuti za igrača Bihaća sa brojem 24, Kadrić dobio žuti karton zbog najvjerojatnije nabijenog faula sa leđa. Korak kreće u napad po desnoj strani, međutim presječena lopta. Igra sa brojem 27, Kadrić je to dobro napravio. Među vremenu napadači Bihaća izgubili su loptu, pa korak kreće u novi napad preko Čikovića. Čiković za Ferenčaka. Ferenčak lijepo kopinira sa Manojlovom. Manojlov sa Jukićem strelcem trećeg gola. Lopta je za malo pobjegla. Wow, aut za Bihać. I prekršaj igrača Tore nad Jatićem. Biće ovo dugo ubacivanje u polje Tore, tako je. Ali igrači Tore odlično stoje i osvajaju loptu. Aut za Toru. Lijepo kombinjeri nastavljeni terena, dosta su opasni. U ljeve strane gdje igra Tomislav Manojlov, vrlo dobro. Opet Manojlov, ovo puta predug for i lopta u gol autu. Sudac poziva oba dva igrača zbog sitna koškanja. Dva mala pjesmića su se počupala, ali vrlo brzo i primirili s prijateljini Rukoli. Utakmica se nastavlja dugim ubacivanjem u 16 terac. Tore je vratar Kulić silno prata loptu. Daje svoje desne strane. Akcija preko desne strane. Duga na lijevo. Lopta je ipak dotakla neko od igrača Bihaća i aut za Toru. Opasna situacija u 16-tercu. I gol! I novi gol. To je već četvrti gol. Gotovo svaku pogrešku igrača Bihaća, igrači Tore kažnjavaju. Ovog puta strjelac je bio Luka Burek. Četvrti već zgodita, 4-0 za nadmoćnu i agresivnu i bolju Toru. Bihać kreće u napad, lopta pogažena u ruku obrambenog igrača Tore. I bit će to ponovno slobodan udarac sa centra. Već smo vidjeli da to Krnić radi jako dobro. Opet je ubacio dosta opasnu loptu u 16 terac po sredini, no tamo se našao obrambeni igrač Tore i izbacio loptu. Među vremenu lopta u autu. Tore se ponovno došetala do lopte. Uspješan dribling kapetana Rakovića koji je dodao na suprotnu stranu slobodnom Ferenčaku. Ferenčak je zadnjim pasom pokušao pronaći nekog svojeg slobodnog igrača, ali je presječena lopta već vrlo brzo predana vrataru Tori Pudiću. Sad već pred kraj utakmice malo rastrgana igra. Lopta leti čas na jednu, čas na drugu stranu. Igra se više u zraku, manje na podu. Na tome trebaju puno raditi svi treneri tih uzrasta.
Mnogo me sreći nam igra. Po podu znaju to i oni, ali na kraju malo koncentracija popusti pa lopka leti na sve strane. Tora kreće u još jedan napad. Loptu dobio Ferenčak, ali već pomalo umornom. Vidi se crvenje u licu, pune trčio, pune radio. Preko noge mu je lopta pobjegla. U aut. Aut, da. Kačane. Pokušaj driblinga Ciprića i lopta mu je pobjegla. Aut. I Kačane kreću napad. Samo za trenutak. Opet lopta do Tore. Dosta dobro odigravanje Ciprića na suprotnu stranu. Ponovo Ciprić na ljevoj strani. Pokušaj do pasa, ali Mihačani su ovo uspješno presjekli. Krenuli u kontru. Jako dobra dubinska lopta. I u posljednji trenutak golman Pudić je uhvatio loptu. Bila je to dobra dubinska lopta Kadrića. Ali za nijansu prejaka. Onda bi Hačani kreću u napad. Lopta opet od Pudića. Izbijena na centar. To je kreću u napad. I bit će to slobodan udarac u dosta opasnoj zoni. Bio je to faul nad Manojlovom. Već je uspješno pridribao svojeg branića. Sjurio se opasno u 16 terac, ali malo prije linije je bio slušen i opravdan dosužen. Slobodan udarac koji će on i sam izvesti. Tri igrača su u živom zidu, vidjet ćemo kako će to učiniti. Da li će to biti povećanje rezultata, ali sada je sigurno 4-0 za Toru. Sudac daje znak. Igrač Manolo, lopta koga skrenula. Ali vratar Mahić dobro je sigurno brani, hvata loptu u naručje. I dugo ju degažira prema svojim napadačima. Koji vrlo brzo gube loptu, pa ju ponovno osvajaju. Bekremi imao loptu, odlično dodao. Igrači Tore ponovno osvajaju loptu. Ponovo su stvorili više igrača, ali u posljednjem trenutku zadnji pas nije prošao, pa i ova opasnost prošla. No, međutim, vidimo da Ciprić sam stoji u šestercu, koliko dobio loptu, više to jako opasno. Kapetan Raković je pokušao i pronaći Ciprića, ali uspješno odbijena lopta u aut. Aut za Toru. Hačani se pomalo panično brane i ovog puta su uspjeli izbaciti loptu u aut. Trener Kičalović im pokušava objasniti kako bi to trebali učiniti. Vođa ekipe, trener Tore, Toni Raković, sasvim sigurno vrlo zadovoljan. Igramo svoje ekipe koje vodi sa visoke 4-0. Opet jedna dobra akcija na sredini Tore. Odličan udarac. Ali lopta je prokujela pokraj desne stative. Gol out. Je to Raković, strelac drugog sredetka. U ekipi Tore su to ravnomjerno podijelili. Raković, Manojlov, Burek i Jukić, svako po jedan. Poker asova. Vidimo da li će to biti konačni rezultat, ili ćemo vidjeti još koji gol. Većenik je bilo jako lijepih, nakon lijepih akcija i lijepi golovi. Tora ponovno lijepo se otvara, jedna dobra tranzicija. Lopta na lijevu stranu, opasan ulazak, udarac. I vratar je za trenutak odbio, no na njegovu nesreću. Do igrača Tore Jukića koji daje svoj drugi gol. Sve ukupno peti.
5-0, dvostruki strjelac Jukić. I u ovom trenutku sudac svira kraj. Možemo konstatirati apsolutno bolja Tora koja je zasluženo pobjedila Bihać sa 5-0.